Amnesty Internationala koji se provodi u 29 zemalja svijeta po prvi puta u Hrvatskoj, odnosno konkretni odjel u Varaždinu, 4 srednje škole. Što je to prijateljica ljudskih prava, škola kao prijateljica, to ćete moći vidjeti ovdje, a nadam se vrlo brzo ćete vidjeti sve aktivnosti naših suradnika i zagovaračkih timova u školama na našoj stranici jednaki.hr. I tog programa zapravo je, pa ja bih rekla, uspostava jedne krasne komunikacije i razvoj jedne velike mreže mladih ljudi koji će putem videa znati kako izboriti stvari koje su bitne i pozitivne. Pored toga, dakle, to je taj zajednica za ljudska prava koja je financirana kroz Europski instrument za demokraciju i ljudska prava. Međutim, imamo i lokalni volonterski centar koji smo otvorili prošle godine u 5. mjesecu, također kroz europski program, kojem smo suradili sa Radijem Sisak, gdje, neću vas daviti, ali u proteklih godinu dana 152 volontera su sudjelovala i ostvarila oko 6.500 volonterskih sati. Pored toga, imamo, zapravo smo akreditirana organizacija za prijem i slanje volontera. Dakle, u ovom trenutku imamo 5 volontera strane plus taj program, koji je također jako dobar i otvara velike mogućnosti za naše mlade, jer mogu dobiti priliku otići negdje van i upoznati Europu malo pobliže. Ja bih samo govorila za kolegica koja vodi zapravo IVS, koordinira sve njihove aktivnosti, samo kratko da vam kažem što to zapravo je i koliko je bitno. Već domaćih biće 25 stranih volontera. Od 1. do 31. 7. će boraviti u Petrinji i provodit ćemo razne aktivnosti za djecu i mlade. Dakle, će Petrinja svako živjeti. Isto tako su mladi poslali projektni tim, još jedan IVS projekt za nove volontere koji bi došli krajem godine opet na 12 mjeseci. A u Njemačkoj u Oldenburg. I to su ovdje projekti. Tako je, i naš peti zapravo evropski projekt koji je trenutno u fazi čišćenja proračuna i očekujemo da potpisivanje bilo uskoro. Jedan veliki, isto tako, bitan projekt, građanski centar, voditeljica neka kaže koju riječ. Apsolutno podržavate civilno društvo i mi vas na YouTube nekad gledamo. Ali mi smo u trenu zato što u godini, Europskoj godini građana, mi otvaramo građanski centar. I u tom građanskom centru nam je cilj uvesti neke promjene na lokalnoj razini, zato što se građani pita od izbora do izbora, a mi smo pomislili poduzetništva kako bi osigurali zaposlenje u socijalno ugroženim skupinama. I ja bih vas pozvala, ne znam ako je Tamara tu. Ja bih samo evo još nastavila da u ovom trenutku koristimo i javne radove, znači poticaj HZZ-a, i u ovom trenutku imamo 6 administratora. I imamo potpisan ugovor sa probacijskim uredom gdje su nam ovdje sada mislim 3 osobe. Neobično važno, pogotovo u ovim malo grubljim vremenima. A sve to u jednoj sredini koja sigurno nije bila lagana za uspjeh ovakve udruge, ali gdje je naročito potrebno to i koja se pokazala možda naprednijom sada po svim ovim projektima koje ima od mnogih koji se diče visokim standardima, a na kraju kad dođete na teren nema ništa. Ovdje kad dođete stvarno nešto ima. Čestitam. Stajat će im veća količina novca na raspolaganju, a oni očito znaju pisati projekte i način na koji se kandidirati sa kvalitetnim projektima za sredstva. Njima će sigurno biti puno lakše jer znaju tehnologiju, a ukupna količina novca kao zemlji članici Europske unije koja će nam stajati na raspolaganju će biti neusporedivo veća. Hvala vam lijepa.